Mi smo do sada analizirali, kao što već znate, i pokazivali vam rezultate u djelatnika, zdravstvenih djelatnika, djelatnika u zdravstvu u našoj klinici. Tri tjedna poslije prve doze, mjesec dana poslije druge doze, 3-6 mjeseci poslije druge doze i sada smo napravili testiranje neposredno prije davanja treće doze i tjedan dana poslije treće doze. Postoje prve informacije o tome da već tjedan dana nakon treće doze se razvija, dakle, jako brzo visoka zaštita. Ono što možete vidjeti tu, a na sljedećem slajdu ćete vidjeti puno bolje, odnosno jasnije na grafu, na slici, je da otprilike negdje tri tjedna smo imali razinu titra oko 1000, nakon druge doze, mjesec dana nakon druge doze oko 10.000, što je jako dobar odgovor, da bi onda nakon 3 mjeseca to padalo negdje prosječno na 3.000, pa nakon 6 mjeseci na 1.000 i prosjek nekakve razine titra kod onih koji su bili pred trećom dozom, dakle kod nas je to prošlo nekih 9 mjeseci, je oko između 500 i 600, dok već jedan dana nakon treće doze je gotovo taj titar 20.000 i to se tu jako dobro vidi, dakle ovaj zadnji plavi boks pokazuje razinu